Na sastanku Čović-Plenković govorilo se o započetim projektima između dvije države, naročito onima koje financira Vlada Republike Hrvatske. Čović je Plenkovića upoznao i s aktivnostima, ali i očekivanjima od nadolazećih lokalnih izbora. Naravno sam ja informirao predsjednika o našim lokalnim izborima, informirao ga kako Hrvatska demokratska zajednica s partnerima želi osvojiti sve mandate kad je u pitanju gradonačelnici, načelnici, tamo gdje su Hrvati većina. Na poseban način sam ga informirao i oko Mostara, jer tu je napravljena iznimka, pa je Mostar opet odvojen posebno. Pa ćemo se istim na adekvatan način iznijeti da imamo konačno nakon 12 godina gradsko vijeće i gradonačelnika izabranog. Plenković je pozdravio dogovor oko Mostara, te još jednom napomenuo kako Hrvatska podupire euroatlantski put Bosne i Hercegovine. Mi ćemo kao i do sada snažno podupirati Bosnu i Hercegovinu, razvijati suradnju sa sva tri konstitutivna naroda, sa svim građanima Bosne i Hercegovine, biti ona država koja će podupirati Bosnu i na putu prema Europskoj, Bosnu i Hercegovinu na putu prema Europskoj uniji i prema Sjevernoatlantskom savezu. Na tom putu Hrvatska će dati maksimalnu podršku poštujući Bosnu i Hercegovinu kao susjednu državu, ali Plenković ističe kako je bitno da hrvatski narod bude ravnopravan s druga dva naroda. Poštujući njen suverenitet i iznad svega poštujući i respektirajući političke stranke i institucije koje unutarnjim dogovorima trebaju dogovarati daljna pitanja koja su vezana za funkcioniranje Bosne i Hercegovine. Nama je bitno da u tom kontekstu poštujemo načela jednakopravnosti, osobito naravno Hrvata kao najmalobrojnijeg konstitutivnog naroda, i to u kontekstu evo 25. obljetnice Dejtonsko-Pariškog mirovnog sporazuma. Čović je komentirao izjave lidera SDA Bakira Izetbegovića kako bi se slučaj Komšić 2022. na općim izborima mogao spustiti i na niže razine. Kad sam razgovarao zadnji put sa gospodinom Izetbegovićem, rekao sam da vijek s državi smo imali sličan pristup, neki Sejda Bajramovića i sličnih koncepata kako popunjavati kvote nekog naroda, i znamo kako je to završilo, i toplo sam preporučio da se prestane sa takvom praksom, odnosno čak i sa izjavama koje mogu dodatno usložiti. Ja bih to doživio prije svega kao trenutak u kome je gospodin Izetbegović procijenio da treba malo rasteretiti pritisak koji ima danas u svojoj stranci, pritisak koji ima oko svojih dužnosnika kroz različite pravne procese u Bosni i Hercegovini, pa da malo prebaci na ovo težište, jer zna da će odmah ići reakcija s naše strane, pa ćemo se baviti tim, ovo drugo ćemo malo zasjeniti. Rekao sam, mi 16. sjedamo, počinjemo razgovarati oko izbornog zakonodavstva koji upravo treba riješiti ta pitanja sukladno Ustavu Bosne i Hercegovine, ništa više od toga. Legitimno predstavljanje temelje za učinkovito i pravično funkcioniranje državnih institucija ističe hrvatski premijer. Naša je pozicija vrlo jasna. Ukoliko se poštuje načelo legitimnosti političkog predstavljanja konstitutivnih naroda, onda takvih pitanja u biti nema. Mi smatramo da je to temelj bez kojeg je teško imati pravično i učinkovito funkcioniranje institucija, osobito predstavničkih tijela. I s te strane ja vjerujem da u kontekstu izbora ima ponekad rečenica koje možda su malo oštrije, ali ono što je najvažnije je da se nastavi dijalog koji je započet prije 2 mjeseca, i koliko razumijem već ovoga tjedna on će biti nastavljen, i ja vjerujem da taj dijalog treba dovesti do određenih pomaka koji će u biti svojim sadržajem izbjegavati situaciju u kojoj se jedan narod, u ovom konkretnom slučaju hrvatski narod, osjeća zakinut. Stvar je dosta jasna što se nas tiče. Plenković je nakon sastanka s Čovićem uputio se u biskupski ordinijat, gdje se susreo s novim biskupom Palićem kao i biskupom Perićem, kojim se zahvalio na svemu što je učinio u svojoj pastoralnoj službi za hrvatski narod.